gospodo, još jedna informacija uoči susreta. Sinoć nas je u 47. godini života nakon teške bolesti napustio naš navijač Valter Lulić. Valter je bio jedan od osnivača Armade i to one tadašnje prve ekipe iz 1987. godine i hrvatski branitelj. Rijeka u srcu, Armada do groba, neka ti je laka hrvatska zemlja, počivaj u miru. Dame i gospodo, molim vas jednu minutu šutnje za Valtera Lulića. Slava vam. Neka još jednom slava Valteru Luliću, članu Armade. Evo sada u ljubičasti.
Jetzt macht sich der Teufel groß.
Guarda, ci padlo. Ah?
Idemo svi! Brčak, brčak!
U ekipi željezničara silom prilika jedna izmjena umjesto ozlijeđenog Smajića sa brojem 7 na travnjaku je Čolić s brojem 2. Nije Zdravko, Čolić. Ma ne, ovako. To je bijeli. Niko si ih nauči školija, niko ti igraju. Evo je prvo žutog kartona večeras Josipu Čutuku u ekipi željezničara. Tuda je igrati nogomet više. Implate tuda u
Skolja izvadi Mujanovića, nek se muče tretira. To je zaslužio mnogo. Baš da meni je. Prvih 45 minuta Rijeka Željezničar 0:0, ovo 3 kralja navijača s ubačenim lopticama za kratak sastanak na taktanu. Hvala. Hvala.